pametni sat roza boje, nije teško zaključiti kome je namijenjen. Sve ćete o njemu saznati u današnjoj video recenziji. Radi se o modelu Minit M33 Lady. U ponudi poznatog domaćeg proizvođača kućne elektronike i raznih drugih uređaja Minita pronašli smo još jedan zanimljiv pametni sat. U tijeku je test još jednog drugog novog modela koji je namijenjen klincima, no međutim kada vam u nazivu piše Lady, tada znate kome je namijenjen ovakav uređaj. Ljepšem spolu ženama naravno, roza boja nekako je češća kod žena bih rekao, iako nemam ja ništa protiv ako i muški vole imati ovako nešto na ruci, no u svom slučaju njegov naziv je definirao ono što bismo trebali znati. M33 Lady model je koji se pojavio u stvari krajem prošle godine, mi ga imamo na testu sada jer ste mnogi od vas pitali za njega, tražili ga, uspjeli smo ga nabaviti, tako da ćete imati priliku nešto više saznati u današnjoj video recenziji, međutim već detaljna recenzija nalazi se na našem portalu, tako da možete je pročitati i imate naravno link gdje se nalazi ovaj pametni sat. Prije njega smo testirali, ako se sjećate, još jedan sličan model, bio je to M30 Lady, bilo je to 2021. godine, a kažem, s obzirom na vaša brojna pitanja, odlučili smo se testirati i ovaj, jer je jednostavno ipak nešto malo bolji i ono što sam primijetio u odnosu na prethodni model, a to je da je po dimenzijama i po njegovoj debljini je tanji i lakši, da tako kažem. Dolazi u istoj ovakoj roza kutijici koju ćemo sada otvoriti i vidjeti što smo dobili. Malo se teže otvara, ali imam pomoćnika koji će me pomoći lagano da to riješim. 3-4 sad. I evo ga, otvorio sam ovu folijicu koja se nalazi na vrhu. Malo se teže skida, zato sam morao imati pomoćnika. Na ovom slučaju, evo što se nalazi u samoj kutiji. Dakle, u gornjem dijelu, u ovoj zaštitnom dijelu koji je u stvari namijenjen kako se pametni sat ne bi razbio prilikom transporta. U gornjem dijelu tu se nalazi naš pametni sat. Evo ga, dakle, to je to. Ovako izgleda, lijepo izgleda i evo već radi, on već smo ga ranije upalili, a ovo tu kada vidite da blješti, to znači da je u stvari radi čitač otkucaja srca i provjerava kako vaše srce radi. Sve te detalje možete puno kvalitetnije pratiti kroz pripadajuću aplikaciju koja dolazi uz ovaj pametni sat, koju možete skinuti, odnosno možete ju skenirati sa uputa za korištenje koje se nalaze evo sada kod mene u ruci, a evo dakle tu se nalazi QR kod, ili možete preko linkova koje smo stavili u detaljnoj recenziji direktno skinuti sa Google Play Store ili App Store, dakle sa jednog od ova dva najpopularnija web shopa, da tako kažem, sa aplikacijama. Dakle, upute za korištenje i kabel koji je u stvari malo poseban, jer mislim poseban, standardni za ovakve uređaje, no međutim, ono što često napominjem s obzirom na ovaj ovakav ulaz, odnosno magnetni priključak koji stavljate ovdje sa stražne strane, kako bi se punio, dakle ovako hop, i onda se taj pametni sat puni. Dakle, čuvajte ovaj kabel, ako vam pukne nećete imati s čim puniti pametni sat, no međutim ako se javite u Minit, vjerujem da imaju zamjenskih kablova, tako da će vas spasiti vaše nesreće. No kada već spominjem punjenje, u ovom pametnom satu koji je tanak, elegantan i napravljen je, kućište je napravljeno od legure cinka, on je baterijski, odnosno energetski, prilično izdržljiv. Jučer smo ga punili tijekom dana, jer ne vidimo ovdje da se promijenila ova crtica što se tiče baterije, trajanja baterije, tako da procjenjujem da bi ona mogla trajati tjedan dana, možda i više, što je sasvim ok. Naravno, na početku korištenja, kada kupite jedan ovakav uređaj, malo više čačkate po opcijama, gledate što sve on ima, pa listate lijevo, desno, podešavate, personalizirate kako želite, kako bi vam bilo što bolje i praktičnije korištenje, no nakon toga u nekakvom standardnom korištenju vjerujem da će baterija izdržati tjedan dana, mislim da čak i više. E sad, kada već sam malo prije spominio personaliziranje, to je vrlo jednostavno kao i kod drugih modela, samo držite prst na zaslonu i pojavit će se izbornik u kojem imate različite, evo recimo,
prikaze lica, kako se to popularno zove, ili prikaze sadržaja na ovim pametnim satovima, tako da ćete znati, ako više volite ovako klasičan nekakav izgled ili neki modernistički izgled, recimo sa ovim velikim brojkama, evo, koji prikazuje, ne znam, otkucaje srca ili neke druge podatke. Izbor je naravno na vama, a tu na raspolaganju imate nekoliko zaista različitih i lijepih lica. Ono što je također karakteristika ovog pametnog sata, to je da podržava i vježbe, to se zove vježbe. Kada već spominjem vježbe, ovaj pametni sat ima sučelje koje je na hrvatskom jeziku, tako da ćete se lako snalaziti. I tu imate desetak osnovnih vježbi koje možete koristiti i koje on prepoznaje. Neki modeli, znate i sami, imaju puno više tih različitih vježbi. Ovo je osnovni model, dakle njegova je cijena osnovna. Naglasak je više na dizajnu, vanjskom izgledu. Evo vidite i sami, dakle, lijep je, roza boje je, kučište je metalno i ovaj remen je gumeni, tako da će biti ugodan za dugotrajno nošenje. Od ovih nekakvih osnovnih karakteristika, recimo, u stvari vidite i sami da je zaslon kružni, 1,3 inča je promjer, rezolucija 240x240, dakle sve ono standardno, a od ovih osnovnih opcija tu je brojač koraka, potrošenih kalorija, udaljenosti, zatim čitač otkucaja srca, zatim tu imamo vremensku prognozu, dakle sve tu imate praktički, mjerenje kvalitete spavanja i ovdje s druge strane tu imate još neke dodatne opcije kao što su, ne znam, status, otkucaj srca, dakle neke funkcije se preklapaju, možete do njih pristupiti na više različitih načina. U svakom slučaju, moje mišljenje za kada ga kupite, kada ga prvi put upalite, vrlo ćete brzo vidjeti i shvatiti kako on funkcionira. Procjenjujem nekakvih 10 minuta, ćete saznati sve njegove funkcije, gdje se šta nalazi, tako da ćete to moći koristiti. Ako potegnete ekran prema dole, pardon, na ovom glavnom ekranu, tu dolazite do ovih osnovnih opcija kao što je recimo osvjetljenje zaslona, pronađi moj uređaj, gašenje uređaja i ove osnovne postavke koje se nalaze u ovom dijelu koje možete podešavati. U stvari, djeluje mi da je puno toga pojednostavljeno, tako da biste se lakše snalazili, i kad potegnete prema gore, tu su ove notifikacije standardne, dakle tekstualne poruke ako vas neko zove na vaš pametni telefon, a naravno preko Bluetootha ga spajate na pametni telefon, tada će se to prikazati i na zaslonu ovog pametnog sata. Postoji naravno i aplikacija, to smo već malo prije spomenuli, ali još jednom čisto da podsjetim, dakle aplikacija Glory Fit, skidate ili preko ovog QR koda, ali rekao sam već, imate linkove direktne na našem portalu, odnosno u detaljnoj recenziji, tako da s tim nećete imati nikakvih problema. Jednostavan za korištenje, zatim tanak, lagan i namijenjen ženama, a to u stvari piše ovdje i na njegovom nazivu Smartwatch, dakle M33 Lady koji dolazi iz Minita. Sve što trebate znati o njemu je u recenziji, a evo dok ja ovo već pričam, imate njegove osnovne tehničke karakteristike, tako da ćete i dobiti sve potrebne informacije i u ovom videu. Također ste vidjeli i cijenu, cijena je dakle 399 kuna ili ti 52-3 eura otprilike, tako da mislim da je to prilično mala cijena za ovaj uređaj, odnosno pametni sat koji je lijep, elegantan, tanak, i vjerujem da s obzirom da se i približava recimo i vrijeme Božića, možda neko ima i rođendan, pa evo, možda nije loša prilika i dobra stvar u stvari pokloniti vama voljenoj osobi, čerci, mami, baki ili tako nekome ovaj pametni sat koji je praktičan, jednostavan za korištenje i zaista ovako jedan ekonomičan poklon koji dolazi u ovoj kutiji i mislim da će svakoga obradovati. Neću više duljiti, mislim da sam sve rekao što treba, ako jesam nešto zaboravio, znate gdje ćete to pronaći na našem portalu. A vi lajkajte ovaj video, komentirajte, pitajte ako vas još nešto zanima i naravno pretplatite se na naš YouTube kanal. Hrlimo i trčimo i užurbano se krećemo prema 40.000 pretplatniku na našem YouTube kanalu, pa evo, možda se to dogodi do kraja godine. Naravno, to sve ovisi o vama. Evo, što drugo reći nego lijep pozdrav od moje malenkosti Božidara Komarića na kraju ovog videa uz Minit M33 Lady pametni sat. Pozdrav svima!